Dragi vjeroučenici, pozdravljam vas kršćanskim pozdravom, hvaljen Isus i Marija. Ja sam Gordon i nadam se da ste dobro vi i vaše obitelji. Vjerujem da ste današnji dan već započeli kao vjernici molitvom Gospodinu. Nastavljamo sa crkvom u povijesti i naša današnja tema je crkva kršćanskog služenja, Dominikanci i Franjevci u 13. i 14. stoljeću. Nakon ove video lekcije moći ćete prepoznati neke načine i oblike preko kojih je katolička crkva brinula za potrebite. Objasniti uloge prosjačkih redova u doba krize u crkvi, navesti uloge dominikanaca i franjevaca u crkvi u hrvatskom narodu, te analizirati ulogu crkve u organiziranju školstva u Hrvatskoj. Svojih početaka, crkva pokazuje solidarnost s najugroženijima. Vidljivo je to posebno kada je u 4. stoljeću crkva dobila Milanskim ediktom slobodu, te počinje graditi bolnice, svratišta za siromašne i druge dobrotvorne ustanove. Preko svojih najpoznatijih naučitelja crkve, svetog Augustina i svetog Tome Akvinskog, crkva braneći prava siromašnih tvrdi da bogati nisu vlasnici, nego samo upravitelji svojih dobara. Također i crkveni oci osuđuju nepravednu trgovinu, a u bogaćenju na račun drugih vide trajnu opasnost za društveni mir. Briga za siromašne nije rezervirana samo za neke vjernike. Ona je dužnost svih vjernika, a ta dužnost ostvaruje se darivanjem materijalnih dobara te iskazivanjem ljudske pažnje i topline. Prosjački redovi posebno pokazuju solidarnost s ljudima koji su na rubu društva. Propovijedaju jednako dostojanstvo svakog čovjeka, te u njima siromasi pronalaze zaštitu svojih prava. Sveti Franjo Asiški bio je sin bogatog trgovca. Međutim, on želi nasljedovati siromašnog Krista i propovijedati Božju ljubav svim stvorenjima. Poznata je Franjina pjesma Stvorva ili pjesma Bratu Suncu, u kojoj zahvaljuje Bogu za sav stvoreni svijet. Ta pjesma je ujedno i remek djelo talijanske srednjovjekovne književnosti. Sveti Franjo govori o sveopćem bratstvu među ljudima i o ljubavi prema svim stvorenjima. Njemu se priključuje brojni istomišljenici, te papa Inocent III. Odobrava njihov način života i propovjedničko poslanje. Sveti Franjo i njegova braća posebno djeluju u Italiji, Francuskoj i u Španjolskoj. Franjevački red širi se iznimnom brzinom i zahvaća ljude iz svih slojeva. Okupljaju se i priprosti, i bogati, i mladi, i stari, i svjetovnjaci, pa i pripadnici visokog klera. U Hrvatskoj, još za Franjinog života, Franjevci osnivaju samostane. U njima se organiziraju školstvo, otvaraju prihvatilišta, njeguju kulturni život. Samostani su okupljalište siromaha i beskućnika, oaze duhovnosti, ali i žarišta znanosti i umjetnosti. Sveti Dominik, sin španjolskih velikaša, bio je čovjek topla srca koji je volio život. A kao kršćaninu, uvijek mu je u srcu bilo propovijedanje Božje riječi. Živio je skromnim i poniznim životom. O tome govori i Dominikova ljubav prema siromasima, vidljiva kada u vrijeme gladi Dominik prodaje svoje skupocjene knjige i pomaže ljudima u nevolji, jer veli Dominik da ne može učiti iz mrtvih koža, dok oko njega živi ljudi umiru od gladi. Dominik također govori da nije dobro u Božje ime ništa činiti silom. Osniva zajednicu propovjednika da navještaju evanđelje krivovjercima, te njeguju duboku duhovnost, teološko obrazovanje propovjednika, odriču se vlastitih imetaka i darova i organiziraju zajednicu na načelima demokracije. Znači da članovi zajednice sami biraju svoje predstavnike i biraju ih na određeno vrijeme.
Dominikanci se posebno ističu u organiziranju obrazovanja. Organiziraju niže škole u kojima se poučavaju slobodna umijeća, gramatika, logika, govorništvo, matematika, astronomija, glazba, te svaka dominikanska provincija nastoji otvoriti visoke škole, na primjer u Parizu i Bolonji, a poznati učeni predavači bili su već spomenuti Toma Akvinski, Albert Veliki, Pavao Dalmatinac i drugi. Nedugo nakon smrti svetog Dominika, u Dubrovniku je 1225. godine osnovan prvi dominikanski samostan. Blaženi Augustin Kažotić, trogirski dominikanac i zagrebački biskup, reformirao je u Zagrebu katedralnu školu i provodio odluku Trećeg Lateranskog koncila koja glasi: svaka katedralna crkva mora osigurati dostatnu nadarbinu za jednog magistra, koji će besplatno i bez ikakve druge naknade poučavati klerike dotične biskupije i sve siromašne studente i tako ovima otvoriti putove znanja. U Zadru, Zadarska samostanska škola 1396. godine uzdignuta je na razinu svečanog studija. Kasnije taj svečani studij postaje sveučilište. Kasni srednji vijek plodno je razdoblje razvoja crkve u kojem je kultura prožeta evanđeljem. Kraj 12. i početak 13. stoljeća obilježen je procvatom školstva i obrazovanja. Osnivaju se sveučilišta diljem Europe, pa do 1400. godine imamo u Europi preko 40 sveučilišnih središta. Većina profesora na tim sveučilištima bili su klerici. Ovo su neka poznata sveučilišta: Bologna, sveučilište Cambridge, sveučilište Oxford, sveučilište Sorbona, sveučilište Salamanca. Osim sveučilišta, grade se romaničke i gotičke katedrale. Jedna od poznatijih je i katedrala Notre Dame u Parizu. Vidljiva je snažna obilježenost umjetnosti kršćanskim duhom. Duh evanđelske ljubavi prema bližnjima vidljiv je i u gradnji bolnica, sirotišta, prihvatilišta, škola, knjižnica i drugih ustanova. Možemo zaključiti da su javni i privatni život u srednjem vijeku obilježeni kršćanstvom. Zadatak za vas je odgovoriti na pitanja. Nabrojite nekoliko oblika organiziranih institucija koje crkva osniva s ciljem brige za siromašne i potrebite. Razmislite o razlozima udaljavanja puka od crkve prije osnivanja prosjačkih redova. Koja je bila uloga i koji su značaj imali prosjački redovi u svjedočenju na vještanju radosne vijesti? Kako je dolazak Franjevaca i Dominikanaca na hrvatske prostore utjecao na život crkve? Kratko, obrazložite važnost prosvjetskih redova za ustroj i organizaciju visokog obrazovanja u Hrvatskoj. Tko je bio Augustin Kažutić i u čemu se očituje njegova važnost za ranu organizaciju obrazovanja na hrvatskim prostorima? Dragi vjeroučenici, hvala vam na pozornosti i neka vas Bog blagoslovi.